Pozdrav YouTuberi, pozdrav gameri, ja sam Đorđe, danas ću vam pokazati kako skinuti Fraps. Idete na link u deskripciji i kliknete download. Ja se to neću kliknuti jer već imam skinuto. I onda idete next install. I kad vam se instalira ima da vam izbaci ovako. Sad ću da vam pokažem kako je da ga namestite. Znači, ovo vam je ako hoćete da snimate desktop. Ovo je gdje da vam se pokaže FPS. Vidite, u svakom uglu može. A ovo vam je gdje vam se sačuvava video. Ovo je kad krećete, dugme na koje krećete da snimate, vi možete bilo koje da stavite, možete KSL, meni na to stavljamo. Ne znam, ali to dugme u nijednoj igrici ne koristim. Ovo stavite na koji FPS hoćete, ovdje stavite full size. Mislim, ko hoće da snima full size. Ovdje kliknete da biste koristili mikrofon i ovdje. Kliknete prvo tu, onda ovdje. Ili ovdje. Onda ovdje. I ovo. I tu vam izbaci mikrofon koji koristite. Ovo vam je samo ako hoćete da vam se čuje zvuk dok držite space. Da, samo to. Dobro, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da vam se video. Ako jeste, bacite like, share i sub i poz.